podsjetiti ovaj, podsjetiti zastupnike, svi učitelji i članove vlade da je rađeno, znači ured za reviziju Federacije Bosne i Hercegovine, znači radio reviziju, znači institucija županije Zapadne Hercegovačke u 2018. godini za 2017. godinu. A kažem, ponukan sam time što je ministar gospodarstva najavio kroz svoj odgovor jedan novi zamah, znači jednu novu inicijativu u donošenju novih zakona i pravilnika kad je pitanje gospodarski razvoj naše županije sa ciljem, sa naglaskom na pojedine oblasti u županiji koje će biti tretirane evo, u narednom ovom mandatu ove vlade koje na neki način ima već kontinuitet. Što do sada ministar u svom odgovoru na neki način, što do sada nije bilo nekih značajnijih gospodarskog razvoja, između ostalog je rekao, županija je u proteklom razvoju dok je ova vlada ne znam u kojem vratila 40 miliona maraka duga. Pa ću ja evo malo podsjetiti, znači to financijsko mišljenje za 2017. je znači, naša vlada je dobro znači negativno mišljenje. Znači negativno mišljenje. Ja ću počitati samo par stvari. Negativno mišljenje, broj 1, znači sudska rješenja, rješenje u iznosu 3 miliona 300.000 maraka i obaveze poslovnih doprinosa iz ranijih perioda iznosu 10 miliona 730.000 i 628 maraka nisu evidentirane pozicije rashoda i obaveza u periodima na koje se odnose, što nije suprotno članku 76 zakona o budžetima Federacije BiH i tako dalje i tako dalje. Transakcijski računi pravosudnih institucija na dan 31.12.2017. godine na kojima su iskazana novčana sredstva ukupno iznosu od 1.414.000 nisu u sistemu glavne knjige trezora što nije u skladu sa člankom 15 zakona o trezoru Federacije Bosne i Hercegovine. I prihodi su precijenjeni za namjenska sredstva naknada za šume u iznosu 923.864 s obzirom da nisu utrošeni za namjenske utvrđene zakonom o šumama, već su utrošena za tekuće izdatke. Ja vidim evo sad ovih narednih dana koji sam dočekao ovdje da je vlada osvojila program utroška sredstava u šumarstvu 190.000 maraka. Čestitam, ali evo ministre, možda sljedeći put ću postaviti pitanje da li je otvoren u okviru riznice podračuna sredstva, da su pitanje namjenska sredstva za šume, kao što imamo ceste, i ovih 923.000 maraka koji je prikazan kao prihod vlade, a nije ovo prihod vlade, nego ovo se točno zna čega je ovo prihod, jer onda nemam potrebe više kad registriramo vozilo plaćivati samo za šume, ako ćemo to trošiti ovako u tekuće rashode i kako se kome prohtije, nego ćemo onda to za šume, to će biti vjerovatno sljedeće pitanje, kako dakle bude ovaj ministar za vas, ali sad ovo prema ministru financija. Ovdje, znači, pošto ste u vašem odgovoru spomenuli ministru 40 miliona maraka da se vratilo, duga. U 2017. godini se vratilo 5 miliona 460, odnosno 5 miliona 178, u 2016. 4 miliona 746, proračun u 2018. u kojima vam predlo čini se bilo predlo 5.500. Znači, kad uzmemo to sve, to je 15 miliona i 15.300 u zadnje 3 godine. Evo i gospodin Bešić je spomenuo ove prethodne godine gdje županija da bi se isfinansirala, morala se zaduživati, ali evo ne i ove što sam spomenuo, 16, 17, 18, ili su bila zaduženja mala, onda bi volio vidjeti gdje tih 40 miliona maraka što ste spomenuli, gdje je vraćeno, odnosno iz ovih, kažem, revizorskih izvješća ovdje se rečeno da spomenuti dug ovdje u izvješću 41 milijuna 272.000 maraka da nije realan, da u tom dugu nemamo znači, evidentirane obaveze znači, vlade do 2005. godine koje iznose 8
vode u van mančnoj znači, evidenciji i nemamo 2 milijuna 617 tisuća maraka za beneficirani radni staž policijskim službenicima. Ovo su pilke obrazloženja, možda će ministar da što smo da reći, a ja ću pismano da nam zastupnicima, evo, i početak je nove godine, danas je jučer prvi dan proljeća, da vidimo na kraju 2018. godine, znači koliki je stvarni minus županije, kolike su stvarne kreditne obaveze županije i kolike su garancije za kredite županije na kraju. Meni će biti drago da ovo da je ovako, ali da vidim, ja sam samo naveo ovdje, znači činjenice iz revizorskog izvješća za 2017. koja je završena negdje ljetos 2018. bilo je prije 6-7 mjeseci, a ovo ima i ministar Pismarić, ministar, ako imate i ovaj potreb da nešto sada, da ćete mi se uvijek. Zahvaljujem zastupniče Jušić, neko ministar, ja. Evo ministar financija. Poštovani predsjedniče, tajniče, cijenjene zastupnice, zastupnici, kolegice, kolege iz Vlade, predstavnici medija, svi ostali, sve vas lijepo pozdravljam. Drago mi je da gospodin Jurišić uredno čita revizijska izvješća, drago mi je njegov stupanj brige, brižnosti oko županijskog proračuna. Međutim, ova matematika kada je riječ o javnim prihodima opće u dobru, ne ide vam baš najbolje. Ako vam nije jasno, to ću vam pismeno dostaviti Tareši Rokovi predugo insistivalo elaborirati. Kad vi kažete 15 milijuna ste zbrojili da smo vratili dug. Dug nije samo vraćanje kredita i onih vaših koji ste dizali 2010. na pozamašne kamate s rokom perioda od 4 godine pa su meni došli 2015. Znači, samo na vraćanju kredita je 5 milijuna i 900 bilo zadnje 3 godine, dodatno se nismo zaduživali. Dug je plaćanje starih doprinosa, dug je plaćanje dugovljača, dug je plaćanje razno raznih kredita uzetih kod mikrokreditnih organizacija itd. Ali ću vam to sve u detalje pismeno razložiti, tako da se ne trebate brinuti, ali opet još jednom hvala vam što postavljate to pitanje. Rado ću na sljedećoj sjednici vlade, na sljedećoj sjednici skupštine objasniti kako je taj dug rastao. S posebnim akcentom na razdoblje 2006-2010. Hvala. Da li se može još neko javljati? Da, niste baš sve, što sam ja uvijek rekao, da ja nisam ništa imao na nešto, da sam eventualno vas za nešto kriviti. I meni je jasno da nisu samo dugovi, ovi i dom, meni je to jasno. Ja sam više dao ovdje malo prije da vi niste platili doprinosa 10 miliona, vjerovatno u toj vladi koju vi uvijek, vjerovatno i tada nisu vas plaćali. Mi imamo revizorske izvješće iz toga. Kad govorimo o financijama, ja znam šta je prihodi, ja znam šta su prihodi, znam šta su rasti, znam šta su drugi. I ti drugovi su iskazani uvijek na kraju, nekada istinito, a nekada i neistinito. Spomenuo sam, ako je neko rekao da se vode vanje vlanički, ta vlada ga je vode vlanički, gdje je isto tako revizija rekla da da to nije. Znači ja nisam rekao, meni je drago da kada ne vraćam, ako ste vi platili obveza za izvođenje neke rade, koji su se delili 2012. ne znam nije platili 2015. To su opet neke žele za vlada, i ona, i prethodna, i tako da. Znači ovdje imamo oportunitet, ovo je znači, skupština, ovo je vlada, to su odpustno se donose, to su obaveze županije koje su nastale u datom. Nema veze kojih i na koji način da ih možemo otvoriti tele novoga i rasti. Znači, ne treba da sam rekao, vi ćete govoriti, šta ste vratili, šta smo sve noći odlužili, u kakvi te kredite koje smo dizali tako, točno, tako je. Znači, i ovom revizorskom izvješću piše, znači, kad sam ja rekao, znači, 350 uposlenika je više danas nego što je bilo 2010. Danas je prošlo 85 miliona maraka kada je više 10 dana. Znači, možemo mi otvoriti skupštinsku raspravu na tu temu, nije uopće prošlo. Nije uopće prošlo. Tako da,
da trebamo oko toga jedan, da vam se najviše što uvijedim, bilo sačuva, ja sad vam ne treba da okrvim, ja vjerujem vi ste, meni, ali smo tu da, znam, mene, ja, kažem, ja sam se nekim stvarima odšetio na drugu odgovoru, mislio, mi da znao, da danas nema zaštitu, to mi vjerovao ću imao komentar, da nije moje sad da komentiram, ja ovo da imam odgovor, ne, pa to, su tako dobri, zadovoljno odgovor, mi je pitao da tijela, to da sam da vidio ministar Navić, 10 milijuna maraka vlačno ljude ovom kažu, ali da se zato i zemljene sredstva otvar plaća, ne znam, ja vidim zavoda, mislim, da ne bi se mi prepisivali ovako ovdje, mislim da nema potrebe.